neosnovanu prijavu gospodina Sabljaka protiv mene, ali naravno i moje bivše kolegice, jer je to odranije. Međutim, ovdje vidimo da je kolega Sabljak, koji je inače bio, znam ga dobro, ali izmanipuliran politički od gospodina Grmoje, on se ničim drugim ne bavi, nego sramoćenjem. Kad pogledate, znate što obično ljudi pročitaju kad na nekom nekoj objavi ministar za korupciju i tako dalje. Ljudi dalje ne čitaju, ne znaju uopće o čemu se radi. Znači, to je nevjerojatna montaža i konstrukcija određenih rečenica koje samo žele stigmatizirati, difamirati članove hrvatsku vladu i općenito hrvatsku vladu i predsjednika vlade, što je također škandalozno. To je jedna duga priča, trakavica. Ja se sjećam da je čak i antikorupcijsko vijeće kojem predsjeda gospodin Grmoja pozvao mene u Sabor svjedočiti. Ja sam se odazvao, iako čak po poslovniku Hrvatskog sabora nisam bio dužan. 3 sata i 45 minuta smo mi razgovarali, čak i od svojih oni koji su bili skloni gospodinu Grmoji posumnjali su zapravo u njegove te optužbe i jedva da je uopće imao konsenzus, on je bio gotovo blijed, ja se toga sjećam, kad su ga svi napustili. I na koncu je zapravo samo bile su dvije odluke, za jednu nije imao konsenzus, za drugu je imao konsenzus da se pita DORH za takve putne naloge. Ali putni nalozi su, DORH je odbacio bilo kakvu, znači, ovdje govorimo da jedan čovjek se postavlja, on ignorira zapravo institucije vlasti. Dakle, trodiobne vlasti. Znači, on ignorira DORH, USKOK, sud, apsolutno, on je u istom trenutku i istražitelj, tužitelj, policajac, on bi htio donijeti odluku, dakle, on je i sudac.